donio sam screenshotove koji pokazuju da, da sam ja ovoga pozvao na taj sastanak. Donio sam mail kojim sam se pokušao osigurati dan prije, jer sam, pošto sam sumljao da bi se ovak nešto moglo dogoditi, i donio sam snimku. A, gledajte, teško je reći, jučer je bio dosta težak dan. Od, mislim, meni nije bilo na kraju pameti da bi, da je glavna greška u ovom svemu da, da se zapravo čovjek uopće našao. Samo nije uopće problem kaj on meni sve nudio, nije uopće problem kaj se kod nas biraju ravnatelji prek, ono, na stolu se nude funkcije, nego je problem da se čovjek našao sa mnom. Znači, ne stoji tvrdnje da je... A, ne znam, to je... Tak. On smatra da nema elemenata kaznenog dijela, a on kaže da se tako dijele političke funkcije. Pa, mislim, danas sam pročitao jedan dobar članak, ne znam više koje mediju, gdje su neki poznati hrvatski odvjetnici rekli svoje. Tako da, mislim, to je naš problem, kaj, ajmo se mi držati svi svoje struke. Odvjetnici su rekli svoje, USKOK bude sad rekla svoje, pa ajmo onda zaključiti. Ako ja trebam u zatvor, ja ću otići u zatvor. Jel očekujete nekakav kazneni progon zbog, zbog tajnog snimanja? Pa ako se to stvarno dogodi, mislim da bude to... Mislim da se to nikad nije dogodilo u Hrvatskoj. Ali bili ste svjesni da i to također... A, jesam, svjestan sam. Ali ja od toga ne bježem. Koliko god, da se tak neka i dogodi. Koliko god da se budem ja možda loše osjećao, ali ja budem mirno spavao. A mislim da je to najbitnije, mislim da je najbitnije da čovjek mirno spava. Znači, ne stoji tvrdnje da, da ste vi inicirali? Ne, ne, ne. Imamo, ja sam jučer u nekoliko kamera i prikazao svoje poruke, tako da danas nosim i, i ovoga, danas nosim i slike toga. To su jučer plasirali, ja to nisam vidio, ja, gledajte, ja sam jučer išao iz poziva u poziv, ja nisam pratio sve vijesti,